direktor dokumentacionog centra verita savo štrbac rekao je da se izmjene zakona o grobljima u hrvatskoj ako budu usvojene neće ograničiti na uklanjanje ćirilice samo sa četrdesetak srpskih spomenika već sa mnogo većeg broja spominje se najmanje četrdeset međutim to je jedna mala brojka u odnosu na ono što će obuhvatati jer su u praksi i mimo novih izmjena proganjali ćirilicu na nadgrobnim spomenicima kaže štrbac, štrbac je pojasnio da im ne odgovara što se pominje Republika Srpska krajina, gdje se na bilo koji način, pa još i ćirilicom, Veliča Borac poginuo za krajinu i srpstvo. Štrbac je naveo da je najavljena namjera Hrvatske da izmjenama Zakona o grobljima ukloni nadgrobne ploče ubijeni Srba sa ćiriličnim natpisima koje smatra spornim dio političke kombinatorike pred predstojeće lokalne izbore s ciljem održavanja vladajuće većine u toj zemlji. On je rekao, kao da domovinski pokret, koji sav svoj rejting među glasačima zasniva na svom izrazito negativnom odnosu prema Srbima i srpskom pitanju, najviše insistira na izmjeni zakona o grobljima zbog borbe za glasove na predstojećim lokalnim izborima. Zakon o grobljima trebalo bi da bude usvojen na proljeće iduće godine. To znači da bi to bilo u predizbornoj kampanji, jer su u proljeće lokalni izbori, a izbori se u Hrvatskoj posebno na lokalnom nivou dobijaju u u odnosu prema srbima, što gori odnos, to je glasova više, kaže štrbac. Štrbac je napomenuo da je priča o grobljima u Hrvatskoj stara i da je prije nekoliko godina donesen zakon koji je predviđao da se uklone nadgrobni spomenici sa kako oni smatraju neprimjerenim sadržajima. On kaže da je za hrvatske vlasti problem bio što prema tom zakonu nisu mogle da po službenoj dužnosti uklanjaju sadržaje sa nadgrobnih spomenika na pravoslavnim grobljima zato što je to privatna svojina srpske pravoslavne crkve. Od proljeta od kada je HDZ u koaliciji sa proustaškom strankom domovinskim pokretom, oni ponovo insistiraju na promjeni gdje će biti omogućeno da se i sa privatnih crkvenih posjeda sa grobalja uklone ti spomenici koji im ne odgovaraju. Pojasnio je Štrbac. On je podsjetio da je u oktobru prošle godine direktor komunalnog preduzeća mjesta Poljice kod Zadra Zdenko Kojić poslao srpskoj porodici dopis da ukloni Čerilicu sa nadgrobnog spomenika pokojniku, jer u opštini ne živi dovoljan broj Srba da bi čak na grobljima mogli koristiti pismo nacionalne manjine. On je naveo da lider domovinskog pokreta Ivan Penava želi da ostane gradonačelnik Vukovara, ocijenivši da će mu to omogućiti HDZ, a za uzvrat će imati vlast na nivou Republike. Ali onda HDZ mora da im domovinskom pokretu pravi ustupke. Već je napravio ustupke tako što je eliminisao Srbe Iz vlasti, kaže Štrbac.